Zvonko Pavelić, Marino Jakominić, Bruno Bolanča, Ivica Antončić, Dalibor Dadić, Emil Baneković, Bernard Benček, Darko Turkalj, Dragan Žunić, Ante Baljak, Ivica Drmić, Miroslav Fabečić, Zlatko Orkić, Jozo Ilić, Ivan Vuković, Zdravko Šebalj, Dragan Mandić, Milan Majetić, Hrvoje Čovo, Viktor Lizatović, Jelenko Brnić Boče, Predrag Šumera, Trpimir Bakarić, Ivo Križanac, Saša Rakijaš i Antun Zarožinski. Za ovih 26 velebitskih junaka, pripadnika specijalne jedinice policije, zaustavljenih u hodu, na trenutak odgodimo riječi i sjetimo ih se u minuti tišine. Neka im je vječna slava i hvala i laka hrvatska zemlja. S ovog mjesta na kojem danas stojimo, naši su junaci polazili na smjenu u velebitske vrleti. Junak sam ti pravi, kamen krunu nosim na ponosnoj glavi. Da istinu kažem, baš mi dobro nije, mene sunce pali, studen vjetar bije. Sunčana mi žega kosu poharala, zelenu mi bradu bura obrijala. Obraze mi grdi kiša, snijeg i krupa, Jadransko me more po tabanu kupa. Iz neba me biju strijele i gromovi, noge su mi bose, a goli bokovi. Nevolja i tuga stisnulo me jato, ali ja čvrsto stojim. Ne bojim se zato. Nek me munje biju i dave oblaci. Na muci se pravi poznaju junaci. Danas su s nama predstavnici udruga specijalne policije koje su Hrvatsku čuvale s Velebita. U znak sjećanja na svoje poginule suborce organizirali su izgradnju ovog spomenika. U ime udruga specijalne policije iz Domovinskog rata obratit će nam se gospodin Perica Prpić. Poštovani,
Posebna mi je čast što vas mogu ispred udruga specijalne policije iz Domovinskog rata koje su sudjelovale u projektu izrade spomen obilježja pod nazivom Velebitskim junacima srdačno još jedanput pozdraviti sve vas nazočne, a posebno ovom prigodom pozdravljam obitelji poginulih hrvatskih branitelja, sve ratne vojne invalide Domovinskog rata, sve ratne zapovjednike specijalne policije i Hrvatske vojske, sve vas hrvatski ratnici i bojovnici. Ako držimo da je temelj današnje Hrvatske države Domovinski rat, tada je na nama, koji smo živi svjedoci tog vremena, obaveza da zbog budućih generacija trajno i istinito zabilježimo događaje tog vremena, a posebno žrtvu poginulih hrvatskih branitelja, sudionika našeg Domovinskog i obrambenog rata. Danas, kada smo se okupili zbog velebitskih junaka, 26 poginulih specijalaca, iako fizički oni nisu ovdje, oni su danas u našim mislima. Slike i sjećanja naviru svakome od nas. Zapovjednik specijalne policije, general Mladen Markač. Želim sve od srca iskreno pozdraviti. I hvala što ste odvojili svoje slobodno vrijeme i došli ovdje kako bi se poklonili žrtvama Domovinskog rata. Specijalcima koji su među prvima stali u obranu naše domovine. Dozvolite mi da posebice pozdravim oca biskupa koji je često u Domovinskom ratu bio uz nas i bio je moralna potpora svima nama da u najtežim trenucima opstanemo na ovoj planini. Dozvolite mi da pozdravim sve obitelji poginulih. I ono što mogu danas njima poručiti. Drage obitelji, mi znamo da vi najviše trpite. To trpljenje ne možemo od vas preuzeti na sebe. Ali možemo svima reći, evo mi smo tu, s vama smo i podijelit ćemo vašu bol i trpljenje. Već dugo od Domovinskog rata nisam ovoliko policajaca vidio na jednom skupu. Zar je moguće da se naša policija srami toga što je bila prva u Domovinskom ratu, što je prva branila, čuvala i oslobađala domovinu. I zato, daj Bože, da se policajci u većem broju okupljaju na skupovima i da pokazuju hrvatskom narodu da su oni bili prvi, da su oni iznjedrili našu slavnu Hrvatsku vojsku iz svojih redova. Dragi prijatelji, svi mi znamo da smo državu koju smo očuvali, oslobodili, predali na upravljanje političkim vlastima. A onda je došla detuđmanizacija. Što nam je ona donijela? Ideološku podijeljenost. Ona nam je donijela nepravdu. Donijela nam je to da je kriminal, mito, korupcija razdire Hrvatsku državu. I ono što je najvažnije, donijela nam je netrpljivost. I zato je danas vrijeme, i to zadnje vrijeme, da skupimo glave i srca skupa, da pomognemo našoj domovini, da ona zajedno sa svojim vodstvom napreduje u smislu boljitka za sve nas. Za to smo se i borili. Želimo da to bude pravna država, da bude socijalna država, da nema različitosti i da se ne dijelimo po toj različitosti. Hoćemo li u tome uspjeti? Hoćemo, ako dignemo svoj glas i kažemo mi smo tu, mi želimo napredak naše domovine, a ne da ju rušimo svojim djelima. Ovdje posebnu pozornost posvećujem našem ministru branitelja, jer smo ga mi odabrali. I molim ga da nas ne iznevjeri, jer je onda iznevjerio nas
koji smo imali i dali mu puno povjerenje. Zato Tomo, ostani principijelan do kraja s nama i budi na korist svojim braniteljima kako si to bio i u Domovinskom ratu. Mi smo kao mala zemlja prisilili međunarodnu zajednicu da ona jasno kaže čitavom svijetu: vi Hrvati imali ste osloboditeljski i pravedan rat. I na tome, dragi prijatelji, treba graditi našu budućnost. I ovaj spomenik danas otvoren je primjer čestitosti hrvatskog policajca, hrvatskog vojnika koji je čak i svoj život dao za slobodu naše domovine koju mi danas s našom djecom uživamo. Nije li onda na nama obveza da opišemo svoju povijest koju nam je potvrdila međunarodna zajednica i da ju predamo budućim naraštajima kako bi bili ponosni na nju? Želimo okružje u kojem će svako dijete hrvatskog branitelja reći s ponosom: moj tata bio je hrvatski branitelj. I dok god to ne postignemo, moramo dići svoj glas i tražiti od naše vlasti da prizna braniteljima ono što su učinili za domovinu. Dragi moji prijatelji, mi smo oružjem pobijedili srbočetničku armadu, stekli svoju slobodu, ali velikosrpsku politiku nismo pobijedili. I kao što vidite danas, još uvijek u Srbiji imaju nade da će opet nama praviti probleme, nanositi žrtve. Zar je to pošteno da pojedini političari iz Hrvatske idu u Srbiju, tamo traže naputke srpskih vlasti da bi se oni vratili u Hrvatsku i nama držali moralne predike što moramo raditi i kako moramo živjeti? Zar je pošteno da oni nama, koji su poraženi u ratu do nogu, govore da mi smijemo činiti ovo ili ono? Nema toga više. Mi smo samostalna, suverena država i moramo imati čvrsti svoj stav. I ja apeliram na naše vodstvo: ako već imamo najljepšu zemlju na svijetu, najbogatiju, zašto ne iskoristimo sve prirodne te ljepote i potencijal za naše dobro, za dobro svih nas, za dobro naše djece, da ne idu više vani, nego da ostaju tu prinositi svojim radom svojoj domovini. To je naša zadaća u budućnosti. I da zahvalim što ste shvatili da danas moramo doći ovdje, jer se stiče dojam da smo prebrzo zaboravili ljude iz Domovinskog rata i događaje iz Domovinskog rata. A dobro ste vidjeli naše munje s Velebita kad su sišle pobjeđenoj u operaciji Medački žep. Kad smo sišli drugi put s Velebita, pobjedili smo u Maslenici i onda konačno pobjedili smo i u Oluji i zato danas imamo slobodnu i neovisnu našu Republiku Hrvatsku. Ja vam zahvaljujem što ste se junački odupreli srpsko-četničkoj agresiji na Hrvatsku. Da bi svi vi, specijalci, hrvatski vojnici, ali i građani, mogli doći na ovo mjesto, pokloniti se poginulima, zahvaliti, ali u miru i tišini izmoliti svoj... Ministar hrvatskih branitelja, gospodin Tomo Medved. Poštovane obitelji poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja, gospodo hrvatski ratni vojni invalidi, poštovani hrvatski dragovoljci, policajci, specijalci, vojnici, hrvatski branitelji, poseban pozdrav ipak upućujem vama,
dragi pripadnici specijalne policije Republike Hrvatske. A poseban pozdrav vama ratni zapovjednici specijalnih postrojbi Ministarstva unutarnjih poslova, predvođeni generalom Markačom. I dragi Mladene, hvala ti na ovim riječima koje si izgovorio ovdje i na ovome mjestu. Otkrivanjem ovog spomenobilježja hrvatskim braniteljima i 26 godina nakon početka Domovinskog rata, Ministarstvo hrvatskih branitelja i Vlada Republike Hrvatske izražava duboku zahvalnost svima koji su položili svoje živote u obrani drage nam domovine. Šaljem vam poruku ovdje okupljenima kako zajedničkim snagama i naporima trebamo raditi na širenju pravih životnih vrijednosti, poštenja, pravednosti, međusobnog uvažavanja. Neka je hvala svima vama koji ste bili ovdje na Velebitu kada je trebalo, koji ste bili na svim bojišnicama u Republici Hrvatskoj, i neka je slava onima koji su svoje živote podarili svojoj domovini. Živjeli! Uvaženog saborskog zastupnika Darka Milinovića. Poštovane dame i gospodo, ima li većeg ponosa nego stajati kraj ovog spomenika 26-orice podno ove ponosne planine Velebit, a Velebit je bio često zaštitnica hrvatstva i zaštitnica hrvatske državotvornosti. Oni su najzaslužniji što su očnjaci četnika slomljeni ovdje podno ove Velebitske planine. Hvala im na svemu onome što su dali za hrvatsku domovinu. Ovih 26 nije došlo kući svojoj majci, svome ocu, svome djetetu, svome prijatelju, svome bratu i svojoj sestri. I zato sam ponosan govoriti podno ove planine Velebit. Neka vas čuva ovaj Velebit, zaštitnik i državotvornosti i hrvatstva. Živjeli! Obratit će nam se izaslanik, gospodin Ante Deur, savjetnik predsjednice. Želim vam sve pozdraviti, najviše vas, poštovane obitelji, i prenesti vam neizmjerne pozdrave i poštovanje predsjednice Republike Hrvatske, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović. Sigurno da je ovaj poseban dan kad se sjećamo onog najvećeg obola, a to je žrtva pogibije hrvatskoga čovjeka koji je izašao, i ovaj policajac, iz tada snage, ljubavi, domoljublja. Moramo biti svjedoci da nikada ne smijemo zaboraviti ove naše prijatelje na ovome mjestu i na svim mjestima od Vukovara do Dubrovnika. Bili su tu svjesni da možda nikad se neće vratiti. Kao i mi koji smo svi tada, dragi suborci, odlazili na mjesta za koje, nažalost, mnogi naši prijatelji se nisu vratili. Hvala vam još jednost, Bog vas poživio. Jakominić, Josip Pavelić, Dorotea Drmić, Ivica Drmić, sinovi i kćer poginulih hrvatskih branitelja, pripadnika specijalne policije. Otkriće spomen obilježje velebitskim junacima.
rađa, tu se živi i u znoju starost dočeka. Sjedi s nama i dušu krijepi, nek ti nebo puteve osvijetli, nek ti snage da. Ovo je naša krv, o pepelu i vinu, u mojim venama, ocu, bratu, sinu. Ovo je naša krv, o srcu koje vri, to reci svakom putniče, gdje god da pođeš ti. Ovo je naša krv i neka svatko zna. Ovdje se umire sa zdravom Marijom. Ovo je naša krv, o srcu koje vri, to reci svakom putniče, gdje god da pođeš ti. I ne Ovo je naša krv i neka svatko zna. Ovdje se umire sa zdravom Marijom. Ovo je naša krv, o srcu koje vri, to reci svakom putniče, gdje god da pođeš ti. I ne Će gospičko-senjski biskup u miru, monsignor Mile Bogović, te kapelan policijske kapelanije Sveti hrvatski mučenici u Gospiću, velečasni Ivan Blaževac. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Braćo i sestre, ja također najprije ovdje izražavam sućut obiteljima poginulih naših branitelja. Izražavam to u ime vojnog ordinarija, monsignora Jure Bogdana, u ime biskupa Gospićko-senjskoga Zdenka Križića, u ime ovdje prisutnoga vojnog kapelana, kao i župnika ove župe ovdje, prečasnoga Nikole Turkalja. Danas dok otkrivamo spomen obilježje velebitskim junacima, u našim srcima i mislima bude se osjećaj i poštovanja i divljenja prema njima. Sa zahvalnošću se sjećamo njih i svih poginulih, preminulih i nestalih hrvatskih branitelja. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: ovo je moja zapovjed, ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. Veće ljubavi nitko nema od ove, da tko život svoj položi za svoje prijatelje. Svi zajedno pomolimo. Gospodine, ti nas učiš da smo crkva dok smo u zajedništvu s tobom i namjesnikom tvojim Sina na zemlji. Daj nam da poput svih naših zaštitnika, hrvatskih mučenika, poslušni tvoje riječi, izgrađujemo crkvu našega vremena i naroda, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, našem si hrvatskom narodu dao slobodu i mir. Daj odgovornima u našem narodu mudrost vođenja. Na nebesima sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji.
Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima. Da bude znak svima nama i budućim generacijama, da su svi oni čija su imena upisana na njemu dali svoj život za braću poput tebe, te za mir domovine i slobodu svih. Malo vode, ja sam žedan kovu. Pa mogu, ja sam najbolji. Pa mogu, ja. Ovo Janša da vam. Sopit. Da, anegdotu. Ono tata me ajde. Ne treba ni krenuti, da je bili unezu odpala na ovo. Polovanje vjenca, svežani korakom. Tu, boj! Sad će se prijenost voditi. Još jednom smo došli ovdje da ne biti reci specijalcima. Hvala vam. Najveća obaveza svih generacija, ove danas, one koje dolaze Živilo,